16. pitanje, možete li obratiti temu stigmatizacija razvedenih žena u društvu? Ja sam pitao ovu našu sestru, šta se time misli pa je kazala radi se o tome da na tu grupaciju gledaju kao robu sa greškom, težak pronalazak partnera i te stvari tako dalje. Znači ova sestra želi da se osvrnemo na pojavu prema njenim zapažanjima, znači postoji e, jedno posebno obhođenje prema ženama koje su već razvedene, kao da je to neka roba sa greškom. E, mislim da je to neispravan pristup e, tim osobama. Može se desiti da osoba koja je razvedena i ima neku svoju mahanu zbog koji je razvedena, ali možda ta mahana nekomi znači budućem njenom mužu ne smeta. Možda je smetala njenom prvom mužu, ali nekom drugom to ne smeta. S druge strane, možda se ta žena razvela radi vjeri. Možda se ta žena razvela radi Allaha, subhanahu wa ta'ala, radi sunneta, radi hijjaba, radi nikaba, radi grijeha koji čini njen muž, tako da razvedena osoba u datom momentu može biti pozitivnija od neke žene koja nije bila udavana. Zašto? Zato što je ona toliko jaka i imanski da je dokazala da je spremna, iako je to teško, ostaviti znači brak samo da bi sačuvala svoju vjeru. Pa je neispravno generalno uzeti znači, neko mišljenje i kazati sve razvedene žene su kao neke žene sa falinkom. Neispravno razmišljanje, tako da svakako da se potpuno slažem sa ovom konstatacijom, neispravno je smatrati da žena koja je razvedena ima neku falinku. Znači, neispravno, to što je žena imala brak, nije više djevica, to je nešto drugo. Ali s aspekta da je to mahana, da je možda razvedena zbog nekog njenog nedostatka, to je neispravno. Neko ko je ozbiljan, ko želi da ženi takvu osobu, treba sa njom da stupi u kontakt, porazgovara, da vidi razlog zašto se razvela, da vidi da li ona kao osoba, kao vjernica njemu odgovara, možda razlog zbog kojeg se razvela, on upravo takvu ženu traži zbog tog razloga. Tako da je neispravno i čovjek treba da se pazi kako se ne bi ogriješio prema tim našim sestrama koje su razvedene. Može se desiti da se žena razvede, znači baš zato što ima mahana i što ima problema, može se to desiti ali ne smijemo biti nepravedni, pa da sve žene koje su se razvele stavljamo u isti koš.